Dobar dan, poštovani gledatelji. U studiji Večernjeg lista danas razgovaramo sa zastupnikom Mosta, gospodinom Mirom Buljom. Gospodine Bulj, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan vam, vašim gledatelji. Evo vi ste usred pregovora sa domenijskim pokretom Miroslava Škore. Jučer je bio još jedan krug pregovora, međutim, do dogovora još uvijek nije došlo. O čem se radi? Zašto pregovori traju tako dugo? Pa Most je u dobroj vjeri da će ova koalicija sa domovinskim pokretom, uh, u biti biti koalicija dobijom željom da se uh, dođe do dogovora i da ovoj krizi koja je iz zdravstvene krize sad prelazi u političku krizu jer se koronavirus koristi i za uh, politiku, vidimo na način kako se želi ujetovati sami izbori u ovome trenutku i poruke koje se šalju. Uh, smatramo da treba doći do dogovora i dobro vjeri razgovaramo i očekujemo da će Most i domovinski pokret Škore u biti u dobroj vjeri da se dogovori da napokon imamo jednu opciju koja će se suprostaviti i HDZ-u i SDP-u i da budemo alternativa nade našim građanima proti ta dva duopola. U posljednjih nekoliko dana iz domovinskog pokreta stižu informacije da, je, da su apetiti Mosta ponešto nerealni kad se tiče kadrova koji bi trebali popuniti izborne liste. Je li to točno? Koliko zapravo Most traži izbornih jedinica? Pošto je sada faza pregovora, nama je najbitnije kao Most političkoj opciji koja već dugo, evo, dva izborna ciklusa funkcionira politička opcija koja je imala hrabrosti po prvi put ići na izvaredne izbore. E, smatramo da su razgovori idu onako kako trebali ići i da ćemo uskoro vidjeti rezultate. E, Most kao politička opcija e, se ne boji inače izbora, rekao sam, ali nadam se da ćemo imati jednu snažnu alternativu u koju ćemo prikazati javnosti, a most je spreman, naravno uvijek i na izbore, ali mislimo da ovaj trenutak i ova kriza i cijela situacija u Republici Hrvatskoj pokaziva da se treba razgovarati i još jednom ponavljam, most je ušao dobroj vjeri da zajedno idemo, inače ne bi pregovarali, bilo bespostavno, bilo kakvi razgovori, pregovori, da ne vidimo tu mogućnost da bude jedna opcija koja će biti prva, a ne druga ili treća. Dobro, ali pregovara se dosta dugo, odnosno razgovara se od pa sve praktički od predsjedničkih izbora i jedna i druga strana tvrdi da razgovaraju o zajedničkom nastupu na izborima sad smo očito došli u situaciju kad se razgovara o, o sastavu izbornih lista dakle je li točno da je most tražio recimo kompletnu devet desetu i sedam izbornu jedinicu i pola osam kao što smo mogli neformalno čuti Razgovara se o podacima i listama, mene osobno, sada iznosim bilo kakve podatke, nije a priori, to je sigurno, zato ja ponavljam da imamo mi ljude koji su spremni ići i na zadnja mista koji su prepoznatljivi ili čak neki i nebiti na listama, to nama uopće nije problem, ali smatramo da most ima nekakav politički značaj i da koalicija domovinskog pokreta i mosta bi bio snažna poruka, a vidljivo je to i prema izjavama Gordana Jandrokovića koji govori da sa mostom ne može, svima ostali može. I ja šaljemo odalim poruku da nam nikada neće krojiti listu uh, glavni ljudi Andreja Plenkovića i Vladimira Šeksa, a pogotovo uh, Mostu nezavisnih lista, a pogotovo uh, Gordan i Androković, jer očito su se digli na zadnje noge, vidimo da iz posljednjih dana o tome više na vrata govore, to je ključni problem, hoćemo mu se dogovoriti, ja duboko vjerujem i nadam se i očekujem da ćemo se dogovoriti, a i da nam HDZ neće sastavljati liste. Sad kad ste već spomenuli Gordana Androkovića, dakle doista poruka od prilike glasi e, sa Škorom možemo razgovarati nakon izbora, sa Mostom ne možemo. Jeste li o tome, o tim porukama iz HDZ-a razgovarali na sastancima sa svojim ja, potencijalnim koalicijskim? Ja u suradnji sam razgovarao, ali m, gospodin Škoro e, kad su bili izbori, kad smo mu dali potporu i kad je ostvario jedan ogroman rezultat koji je on ostvario prije svega gospodin Miroslav Škoro, naravno uz svesrdnu pomoć e, Mosta, e, tada je bilo da isto, ista priča je bila u javnosti se pojavljiva da će podržati isključivo i samo hdz e, kandidata, što je bila neistina tako da tim spinovima i tim pokušajem razbijanja ove koalicije koje se najviše boji HDZ i SDP i izjave koje šalje Gordan Androković i gospodin Beljak u režiji Andreja Plenkovića i Davora Bernardića, kao njihovi istureni igrači, su jednostavno obmana i laž. Dobro, ali činjenica je da gospodin Škoro do sad nije nikad demantirao, iako ga se, se pitalo u više navrata, mogućnost da se dogovori s HDZ-om nakon izbora. Jeste li ga, jeste li, jel vas to zabrinjava? Opet ponavljam, sve je rekao Gordan Jandroković, a ostavu ćete naravno pisati i gospodina Škoru, a Gordan Jandroković je poslao jasnu poruku uh, da želi sastavljati listu. Nikada neće sastavljati listu gdje je MOST Gordan Jandroković i Vladimir Šeks na čelu naravno sa Andrejom Plenkovićom, Bernardićom i naravno njihovim uh, Poslanikom, uh, ovim gospodinom Beljakom iz haesesa vi ste osobno, svi vas očekuju na listi, visoko na listi u devetoj izbornoj jedinici, Je, jesu li to vaše ambicije, jeste li osobno spremni pomaknuti se ako, ako to budu zahtjevi? Pa to cijelo vrijeme mi komuniciramo da smo mi spremni biti uh, prema onome šta procjene zajednički timovi, da smo spremni biti na listu. Naravno da o, o, ovisi o ljudima i koji će se vidjeti koliko ko teži, koliko narod prihvaća te ljude, a naravno da ovdje postoje preferencijalni glasovi, tako da ovisi o cijeloj situaciji kako će ko biti na listi. Ja osobno dolazim iz Sinja, Cetinske krajine, Zagore, Dalmacije, naravno da ću, ako se dogovore, da svesrdno, naravno, ovaj, pristati biti na listi gdje se procijeni. Dobro, o, ali... Da dan doprinos, ja sam samo kap u ovome cijelom razgovoru, tako da ne bi ispalo da je most nekakva prepreka. Onoga trenutka kad je most ušao u pregovore, ušao u dobroj vjeri i most očekuje da će mu se dogovoriti, jer je to u interesu hrvatskog naroda, jer dogovor je ogroman gubitak i panika i u HDZ u SDP-u. Dobro, ukoliko se dogovorite, kakve su vam zapravo, kakvi su vaši ciljevi? Što mislite da bi jedna takva koalicija mogla ostvariti na, na parlamentarnim izgledima? Biće pobjednička momčad bit će biće, pobjedni, biće, biće pobjednička momčad to ako se to dogovori u ovome trenutku to će narod prepoznati kao pobjedničku, uh, pobjedničku momčad to jest ono što treba narodu jer nikada ni hadeze ni esdepe neće napraviti niti jednu reformu od županija lokalnih samouprava jer to je njihovo biračko tijelo. Ovdje trebaju snažniji rezovi nakon ovoga jer i sami izbori i datum koji se forsira u biti se forsira sa ovim mjerama koje je Vlada dala jer od toga trenutka po počinju problemi i na to i jučer ministar nije mogao financija odgovoriti što će biti sa našim građanima kad prođe sedam mjesec, neke su mjere točno i tempirane kao što su ovaj moratorij na ovrhe, e, točno su do, o, do kraja šest ili sedmog mjeseca kada su izbore, a kasnije postaju problemi. Zato i je Andreju Plenkoviću treba isforsirati sada izbore. Mi se ne bojimo izbora. Da pa će, trebali su biti izbore kad se sastavila ova Šaravciger koalicija, Plenković, sdss Pupovac, Vrdoljak, Bandić, tada su već bili trebali biti izbore. Tako se mi ne bojimo izbora i e, zato još jedno naglašavam. Najveći problem u ovome trenutku je što se kriza i mjere koja korona zdravstvena kriza koriste za predizborne svrhe i oni kompromitiraju cijelu ovu epidemi, epi, epidemiju u Hrvatskoj. Ja sam vas dobro razumjela mislite da bi e, u koaliciji sa Škorom mogli biti relativni pobjednik izbora i sastavljati Vladu? Ja opet ponavljam, to će biti pobjednička momčad, pošto su sad pregovori u tijeku očekujem, opet ponavljam, očekujem i nadam se da će biti u interesu naroda sastavljena ta koalicija i da poslije toga će to biti pobjednička momčad. Što će biti za toga kad se vidimo pregovor kako će završiti? Kad bi pregovori mogli završiti? Evo i sad imamo još jednu odgodu, znači do kraja tjedna se najavljuje da ćete nastaviti pregovore. Koliko još namjeravate pregovore? Siguro kada i Šeks i ostali budu po njihovom računici, tada neće biti. Nego će biti kad se dogovorimo, jer smo ljudi prije svega, ili se ne dogovorimo, a vjerujem da ćemo se dogovoriti. Uh, što ako se ne dogovorite? Što će most? Opet ponavljam, ušli smo u dobroj vjeri i nadam se da ćemo se dogovoriti. Ako se ne dogovorimo, most je spreman i za izbore, ali opet uh, uh, mislim da će biti dovoljno razumno da ćemo se dogovoriti, smatram. ako se ipak dogodi samostalan izlazak na izbore, tu se spominju i nekakve suradnje sa nekim trećim listama, strankama, pojedincima. Možete li nam nešto od toga otkriti? Na koga bi most računao ako ne na škoru? Pa most je i organizacijski, to je se pokazalo i u predsjednički izborima da dali potporu gospodinu Miroslavu Škoru, relativno dobro organiziran prema manjim strankama i naravno da imamo mi suradnju sa brojnim i lokalnim i listama i nestrančkim listama i ljudima i pojedincima, tako da smo mi često u kontaktu, u biti mi smo ljudi koji dolaze iz periferije, ono što je u Zagrebu, u Zagrebu, a ovo što je iz periferije, periferije, tako da očekujem da bi tu moglo biti ovaj, dobar rezultat, ali opet ponavljam, vjerujem i nadam se da će doći do ove koalicije koja će ugroziti i HDZ i SDP i njihove trabante i Beljaka i Jandrokovića? Dobro, to ćemo vidjeti. Jako skoro trebao bi se raspustiti sabor, barem po neformalnim najavama, još niko nije potvrdio, ali dođe li taj prijedlog uskoro na saborske klupe? Hoće li most zapravo podržati raspuštanje sabora? Most neće podržati ono što predloži Andrej Plenković. On ima svoju većinu sa Pupovcem, ovim Brdoljakom, i sa Bandićem i onako su kao većina žele na ovaj način e, iskompromitirali su u cijelu ovu epidemiju, ispolitizirali je doslovno do te mjere da su htjeli prisluškivati mobitele kako bi pratili ljude u izolaciji, a sad pozivaju ljude da sa nekakvom maskicom odlaze na izbore, znači kompromitirali su, s nikim se nisu razgovarali, znači njima su ovaj datum u sedmom mjesecu na novih datuma sad ili nikad njima je to sad oni to znaju šta čeka iza je to našim građanima jer trebamo mi rješavati probleme jedina smo slovenija je donela prvu mjeru vrlo bitnu koju smo mi zahtijevali moratorij na kredite i kamate to je tribala biti nekakve mjere na godinu dana da se banke, da ne budu sluge bankama, nego da budu da služe narodu vlast, to nije smjela. Znači, on će ući, u, Hrvatska će biti u ogromnom problemu gdje će se mnoge države više izvući. Mi imamo problem samodostatnosti, imamo problem gubitka radnih mjesta, ali neće biti ni ova mjera poticaja za plaće radnicima imat ćemo ogromne probleme gdje e, ova vlast to sad prikriva i naravno njima je sad vrijeme sad ili nikad i naravno s vama nitko ne, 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 ne razgovara mi smo oporba a stižerokraciju u izborima nećemo priznavati jer ako oni mogu pozivati na to da iđu ljudi koji su u izolaciji koji su pro, pro, pozivali i kažnjavali sa tisućama kuna dok su čovjek je bacao gnjoj na njivu svoju i kaznilo ga 8000 kuna, a sada će u jednom reći da mogu si ići na izbore ljudi u izolaciji. Hlaskice, da. Pa to je katastrofa, znači ovo je čista politizacija stožera, ovo je znači jedna manipulacija sa zdravljem ljudi i strahom koji imaju ljude, a očekujem da će to građana, vidim da i mediji to često spominju, jer Hrvatska će biti u krizi, recesijskoj krizi, mi naše prijedloge koje smo davali neki, nismo uspjeli progurati, nisu ih prihvaćali, koji su bili pozitivni, rekao sam u moratoriju, rekao sam isključivi gospodarski pojas, rekao sam, evo sad ističe vrijeme, i još za pedesettak dana gdje će strane pravne i fizičke osobe moći kupovati poljoprivredno zemljište dao sam zakon da se napokon podijeli zemljište u prijedlog zakona osamsto tisuća hektara zemljišta koje nije obrađeno mi vozimo pomidore iz španjolske i italije sada nam nemamo uvoza mi ne bi imali za tri dana dovoljno pomidora a 90% posto našega polja leži i naših oranica mi moramo zaorati našu hrvatsku moramo biti samodostatni jer ja sam ovo i prije predlagao ali tada je plenković govorio i da su to moje tlapnje. mi u ovome trenutku ne samo to da imamo problem poljoprivrede mi imamo problem i turizma koji je ogroman imamo problem ljudi koji su otišli u banka, gdje svjetska banka kaže da, da će najugroženije zemlje biti one koje imaju doznake iz država od svojih ljudi koji šalju novac svojim obiteljima republika hrvatska ima 6% posto bedepea najviše u europi od, uh, ovaj, Do iz od doznaka naših ljudi koji šalje svojim obiteljima ti su ljudi izgubili posao mene zovu kako će njih riješiti imaju mjere za nje mi imamo ogroman problem jel ova korona kriza je razotkrila sve loše politike prema selu našem moru, isključivi gospodarski pojas niste li proglasiti, nama je bitno i u ovome savezu, ako uđemo sa domovinskim pokretom Miroslava Škore, da se napokon ova suverena politika sta, e, zaštiti hrvatski nacionalni interes, a u tome se most bi pokazao, a zbog nacionalnih interesa smo išli jednom, jednom i na po prvi put na izvredne izbore. Pa dobro, s jedne strane govorite da je politika pokazala krivo lice, da, da ne rješava uh, goruća, goruća pitanja, s druge strane ne želite izbore. Uh, nisam rekao da ne želim izbore. E to me zanima. Ali dakle, ne moraju kad... biti u, sto, u stožerokraciji, uh -huh. izbori koji daju dvostru meni je žao što se stručne ljude kompromitira, meni je žao što govore da trebamo pratiti mobitel, da ljudi ne bi izrazili samo izolacije, a isti ti ljudi, pozivaju da se mogu izaći na izbore sa maskicama, da bi glasali za HDZ, SDP, za Mira Bulja. Pa to je sramota, to je omalovažavanje naših građana. I kažnjavaju naše poljoprivrednike koji su bacali gnjoj sa 8000 kuna po njivama svojim da bi uzorali i da bi mogli prehraniti u ovoj krizi svoju obitelj. Prema tome, to su dvosmislene poruke, politizacija korona e, epidemije koja je zdravstveni problem i smatram da dok e, takvi su uvjeti da jednostavno nisu, na rubu su zakon, to izbori mm -hmm. i sama kampanja. Pa kako ću ja sad kampanju? Evo ja sad hoću se okupiti u selu i da hoću sa ljudima porazgovarati o svim novim problemima, reći da, da, da mi kršimo epidemiološke mjere. A na izbore će moći i glasati za HDZ prema stožeru, moći će ići ovaj, na glasačka mista, uzeti kemijsku i glasati. Prema tome, ovo je na rubu, ne bojimo se izbora, da su danas izbori, da su prije tri godine strivali biti mm -hmm. izbori, prije tri godine su bili izbori gdje je bila trgovačka koalicija HNS Uh, Pupovac, SDSS i Milan Bandić i ostali žetončići, znači prema tome mi se ne bojimo izbora. Jer je Most tu dokaza se. Most je išao na izb izvaredne izbore nakon tri mjeseca što je formirana vlast, tri, četiri mjeseca. Prema tome mi s ti nemamo nikakav problem. Kad bi po vama trebalo raspisati izbore? Dakle, po ovo je izborna bi... godina, imamo još nekoliko mjeseci do, do protivnog Po nama dana. bi trebalo biti izbor kad su omogućeni slobodno, uh, znači, glas, uh, slobodan. Be, bez mjera, to je prvo. Drugo, mi prekvaćamo svaki, ali već ako su mjere. I mi smo dali zakonu prijedlog. Narod odlučuje prikupio 400 tisuća potpisa, ali grobari referenduma vlade Andreja Plenkovića nisu dali mogućnost da se građani izjasne da imamo elektronsko glasanje i dopisno glasanje. U Poljskoj za predsjedničke izbore sad imamo problem, oni čak imaju dopisno glasanje pa su odgodili. Znači oni su mogli e, omogućiti, ako more sada vidimo da, da je sad digitalno možemo sve, zašto nije se moglo e, izvesti da budemo elektronsko glasanje pa neka budu izbori sutra. Uopće nije problem, nego je problem, jer ova farca, politiziranje korona krize, što donosi našim građanima i da li je to slobodno ručivanje. Elektronsko i dopisno glasanje se moglo omogućiti, ali to vlasti naravno ni HDZ-u, ni SDP-u ne odgovara. Dakle, da zaključimo, kad uh, sljedeći tjedan vjerojatno dođe prijedlog za samoraspuštanje sabora uh, vama na glasanje, vi nećete dignuti ruke za pa opet ponavljam, mi nismo nikada podržavali kao porba ono što su predlagali, podržavamo dobre prijedloge, ali nikada, niti jedan prijedlog Mosta nezavisnih lista nije prihvatila većina. Niti ko s nama razgovara, niti mi znamo šta je najgore, ono, mi uopće ne znamo kad će se raspustiti sabor. Sa, sad vidim da čak puštaju u medijima spinove, da se i oni dvoje ne znaju šta će i kako će to sve izvesti, jer kompromitirali su e, politizacijom i stožer koji je trebao biti stručnjaka, koji su stručnjaci koji su na početku i tako i glasili. Međutim, sada kompromitiraju cijelu ovu situaciju. Ne bojimo se izbora da su sutra. Omogućite svakom građanu da može glasati, a ne da mi u stožerokraciji potpadamo pod uvjete da on pretvore stožer za civilnu zaštitu u stožer predizborni hdz -a. Uh, gospodine Bulj, iscrpili smo vrijeme, tema Malo je puno. Ta evo, nažalost, to nam je na toliko je ograničena emisija. Vama hvala najljepša na, go, na evo, gostovanju. Evo, ja vama hvala i kad go pozovete, ja ću Hvala. Uh, dragi gledatelji, to je bilo sve za danas. Hvala na pozornosti i doviđenja.